Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Domovnica. Emisija koja jednomjesečno donosi aktualnosti, teme i priče usmjerene i posvećene braniteljskoj i stradalničkoj populaciji. Evo što smo za vas pripremili u novom izdanju emisije. U Slavonskom Brodu 19. lipnja održan je nacionalni komemorativni skup Mali križ, velika žrtva za 402 dječaka i djevojčice poginulih u ratnoj agresiji na Hrvatsku. Konačni prijedlog zakona o civilnim stradalnicima iz Domovinskog rata, ali i izmjene i dopune zakona o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji, vlada je sa sjednice održane 18. lipnja uputila Hrvatskom saboru. Hrvatska je koncem svibnja obilježila dvije velike obljetnice, Dan Hrvatske vojske i Dan državnosti. Svoj dan obilježile su i ratne postrojbe iz Domovinskog rata, 109. Vinkovačka brigada i 4. Bojna Vukovarska 3. Gardijske brigade. U Vinkovcima je obilježen i Dan braniteljica Republike Hrvatske. U Domu kulture u Ceriću predstavljena je knjiga Ceriću u Domovinskom ratu i obnovi 1990-1999. autora Stjepana Rožmarića. Dragovoljac Domovinskog rata i 100% hrvatski ratni vojni invalid Danko Bevanda odlikovan je redom kneza Domagoja s ogrlicom. Odlikovanje mu je uručio potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. U Slavonskom Brodu 19. lipnja održan je nacionalni komemorativni skup Mali križ, velika žrtva za 402 dječaka i djevojčice poginulih u agresiji na Hrvatsku. Počast su im odali predsjednik države Zoran Milanović i potpredsjednik vlade Tomo Medved. Na komemoraciji za djecu poginulu tijekom Domovinskog rata, koju je po 19. puta organizirala zajednica udruga hrvatskih civilnih stradalnika iz Domovinskog rata, potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved istaknuo je da je ovogodišnje sjećanje na stradalu djecu održano i u svjetlu konačnog slanja u Sabor prijedloga zakona o civilnim žrtvama Domovinskog rata. Predsjednica zajednice udruga hrvatskih civilnih stradalnika iz Domovinskog rata Julijana Rosandić rekla je da zakonski prijedlog uglavnom sadrži ono o čemu su svih ovih godina govorili. Zbog pijeteta prema žrtvama i stradalim civilima kojima je odana počast, predsjednik Milanović nije davao izjavu za medije. Tijekom Domovinskog rata poginulo je 402 djece, od kojih 28 u Slavonskom Brodu, koji je po broju stradale djece u agresiji na Hrvatsku među najpogođenijim hrvatskim gradovima. Kao i za bezbrojne prije i nakon njega, niti za ovaj zločin do sada nitko nije odgovarao. A nakon usvajanja konačni prijedlog zakona o civilnim stradalnicima iz Domovinskog rata, ali izmjene i dopune zakona o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji, vlada je sa sjednice održane 18. lipnja uputila Hrvatskom saboru. Potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved na sjednici vlade rekao je da je kroz proces sveobuhvatnog reguliranja prava svih stradalnika iz Domovinskog rata potrebno donijeti zakon koji će na jednom mjestu regulirati prava civilnih stradalnika, jer prema postojećem pravnom okviru još uvijek nisu obuhvaćeni svi civilni stradalnici. Želimo, naglasio je, pravnu sigurnost koju smo pružili hrvatskim braniteljima pružiti i civilnim stradalnicima. To je dug naše države prema nevinim žrtvama Domovinskog rata. Zakonom su istaknuto je propisani uvjeti i procedura za ostvarivanje statusa i prava kako bi se osiguralo da prava iz zakona ostvaruju samo nevine žrtve Domovinskog rata, odnosno, kako je rekao Medved, izričito je propisano da statuse i prava iz ovog zakona ne mogu ostvariti pripadnici, pomagači ili suradnici neprijateljskih vojnih i paravojnih postrojbi koji su sudjelovali u oružanoj agresiji na Republiku Hrvatsku. Također, nakon prvog čitanja u Hrvatskom saboru u ožujku, na vladi je bio i konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji. Medved je pojasnio da su pristupili donošenju izmjena koje su isključivo tehničke i organizacijske naravi, te dodao da će određene mjere prilagoditi potrebama korisnicima kako bi one u potpunosti rezultirale planiranim učinkom, odnosno ubrzavanjem postupka ostvarivanja statusa hrvatskog ratnog vojnog invalida iz Domovinskog rata.
Hrvatska je koncem svibnja obilježila dvije velike obljetnice. Dan Hrvatske vojske koji je obilježavan kroz cijeli tjedan u vojarnama diljem zemlje i polaganjem vijenaca za sve poginule branitelje u središnju svečanost 28. svibnja u Zagrebu, te Dan državnosti koji je Hrvatska obilježila 30. svibnja. Datum je izabran u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine. Od donošenja zakona o izmjenama i dopuni zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj 2001. godine, sve do 2020. taj se dan obilježavao kao Dan Hrvatskog sabora. Donošenjem novog zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj u studenom 2019. koji se primjenjuje od 1. siječnja 2020. 30. svibnja ponovno se, kao i prije 2001. godine, obilježava kao Dan državnosti Republike Hrvatske. 25. lipnja postao je Dan neovisnosti, a 8. listopada Dan Hrvatskog sabora. Svoju samostalnost i neovisnost Hrvatska je platila brojnim ljudskim životima, teškim razaranjima i okupacijom hrvatskih područja. Najveći dio okupiranog područja oslobođen je 1995. godine vojno-redarstvenim akcijama Bljesak i Oluja, a preostalo okupirano područje u istočnoj Slavoniji, Baranji i zapadnom Srijemu mirno je reintegrirano u ustavno-pravni poredak Hrvatske 1998. godine. Od 1. travnja 2009. godine Hrvatska je punopravna članica NATO saveza, a članicom Europske unije postala je 1. srpnja 2013. godine. Diljem Vukovarsko-srijemske županije Dan državnosti, ali i Dan branitelja Vinkovaca obilježeni su polaganjem vijenaca i svijeća u spomen na sve one koji su položili svoje živote u ratu za domovinu. U organizaciji Udruge hrvatskih branitelja dragovoljaca Domovinskog rata Vinkovci Vinkovačko Novo Selo podno središnjeg spomen obilježja u ovoj gradskoj četvrti položeni su vijenci i svijeće u povodu Dana državnosti, a u spomen na sve poginule, nestale i umrle novoselske branitelje. Vinkovačko Novo Selo ima svoj ogranak branitelja dragovoljaca Domovinskog rata gdje smo željeli objediniti naše branitelje u jednu udrugu. Na ovaj dan Dana državnosti sjećamo se naše poginule, nestale i umrle branitelje. Kojima su u počast odali članovi njihovih obitelji, bivši pripadnici prve satnije 3. bojne 109. brigade i pričuvnog sastava MUP-a, njihovi sugrađani i predstavnici grada Vinkovaca. Ovom prigodom upućena je i čestitka svim Vinkovčanima u povodu Dana državnosti. Čestitao bi svim sugrađankama i sugrađanima Dan državnosti Republike Hrvatske, svim braniteljima Dan branitelja grada Vinkovaca. Lijepa naša utemeljena je na žrtvama hrvatskih branitelja. Zahvaljujući našim braniteljima imamo slobodnu i nezavisnu Republiku Hrvatsku. Stoga je bitno prisjetiti se svih onih koji su dali svoj doprinos u stvaranju naše domovine. Pokazati poštovanje i zahvalu za sve one koji su dali svoje živote i zdravlje u utemeljenje naše Hrvatske. Dan državnosti, ali i Dan branitelja Vinkovaca obilježen je u organizaciji Udruge hrvatskih branitelja dragovoljaca Domovinskog rata Slavija Vinkovci. Vijenac u spomen na sve poginule suborce položen je na Vinkovačkom gradskom groblju. Danas smo se sastali da odamo počast našim poginulim i našim umrlim braniteljima. Između ostalog, sastali smo se i da obilježimo Dan branitelja Vinkovaca i Dan državnosti. Drago mi je što su se članovi odazvali i odazvale su se i obitelji. Kako je istaknuto i ovom prigodom, Dan branitelja Vinkovaca prigoda je podsjetiti da su brojni branitelji svoje djelovanje nastavili u mirnodopskim vremenima, kroz djelovanje za zajednicu, humanitarne akcije, ali i kroz pomoć u katastrofama, od poplava do potresa, što je istaknuo i umirovljeni pukovnik Ivica Panđa Orkan, koji je danas također nazočio obilježavanju. Došao sam sa Banovine, teško stradale u potresu. Naime, u potresu, iza potresa, javila mi se ova udruga dragovoljaca Slavija, ja ih nisam poznavao i oni su tada došli na Banovinu i pomogli na Banovini 5 hrvatskih obitelji konkretno. Obišli smo sve te obitelji i to što su oni dovezli iz Slavonije, pokazali su svoje slavonsko srce, čvrstinu, domoljublje.
koje su i oni i njihovi suborci iz Vinkovaca i svih drugih mjesta Županije Slavonije dokazali djelima kad je to bilo najpotrebnije. Neki od njih i danas su u sjećanju ovog umirovljenog pukovnika. Ja sam pod emocijama jer sam u selu Ivankovu pokraj Vinkovaca iz Ivankova u listopadu 1990. godine na Banovini upoznao 16 prvih hrvatskih redarstvenika koji su dakle od njih 16, 6 je bilo Slavonaca. Iz Ivankova, Ivan Jelić Baja, Stjepan Ezgeta, pokojni Antun Brkić, zatim dva brata iz Novog Sela kod Vinkovaca, Biluš, Vlado i Marko. Kako oni, tako i brojna druga hrvatska mlado svoje živote ratnih 90-ih bez pitanja i dostatnog naoružanja stavila na raspolaganje domovini. Prema procjenama, u Domovinskom ratu sudjelovalo je u raznim postrojbama oko 10.000 vinkovačkih branitelja. Dan hrvatskih branitelja Vinkovaca održava se u spomen na pripadnike samostalne vinkovačke satnije, specijalne jedinice policije, 109. 5. i 3. brigade, HOS-a, 11. domobranske pukovnije, redarstvenih i drugih postrojbi kroz koje su vinkovački branitelji branili Hrvatsku, njezine istočne granice i Vinkovce tijekom ratnih 90-ih, priskrbivši nikad osvojenom gradu na Bosu, to je epitet Vrata Hrvatske. A Vrata Hrvatske naziv je i spomenika posvećenog hrvatskim braniteljima koji je 28. svibnja svečano otkriven u Vinkovcima u parku uz Bosut u ulici Josipa Lovratića. Ovaj naziv nosi upravo zbog ratnog epiteta tijekom 90-ih koji je Vinkovcima bio dodijeljen zbog svog značaja, položaja i zasluga branitelja. Spomenik je djelo vinkovačkog kipara Dejana Durakovića. 30 godina od početka Domovinskog rata branitelji su konačno dobili spomenik u Vinkovcima kao zahvalu za sve što su učinili za slobodu Hrvatske. Glavnu idejnu ulogu preuzeo akademski kipar Dejan Duraković, koji je pojasnio kako je osnova spomenika simbolički prikaz ranjene Hrvatske, koja se očituje prikazom državnog grba, rupama od artiljerijskih ili puščanih zrna na frontalnom dijelu spomenika i vojnom kacigom kao spomenom na poginule branitelje. Ideja se rodila vrlo jednostavno, s tim da sam uzeo u obzir da većina ljudi preferira figurativni realizam, što je bio zahtjevni problem kako ostvariti simbolički jasno spomenik da bude čitljiv i likovni laicima i onima koji to znaju čitati. Sam spomenik svojom simbolikom se očituje u nekim dijelovima da se radi o Domovinskom ratu i da se radi o hrvatskim braniteljima koji su neki živoći i oni koji su ostavili svoj život na oltar domovine. Dodaje kako je spomenik visine 230 cm i širine 120 cm te debljine 30 cm na postamentu visine 90 cm, što ukupno čini visinu od 320 cm. Ponos danas nije mogao skriti niti prvi čovjek grada Vinkovaca nakon što je nakon 30 godina njegov grad dobio ovako jedno važno spomen obilježje. Vinkovci su u Domovinskom ratu bili vrata Hrvatske. Po Vinkovcima se stvarala hrvatska povijest, stvarala se hrvatska država. Bili su vrata koja su bila zatvorena za one koji nisu bili dobrodošli u Hrvatsku, ali su bile otvorene za sve one široka srca i one koji su željeli Hrvatsku i stvarati našu domovinu. To simbolizira ovaj današnji spomenik. On je u spomen na sve one koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, a naravno dali ono što je najvrijednije, to je njihov život. Za današnju svečanost otkrivanja spomenika priređen je bogat prigodni program u kojem je nastupila sopranistica Marija Jurić, a upotpunili su ga i počasna garda povijesnog i športskog društva Hrvatski Sokol Vinkovci, članovi vinkovačkih šokačkih rodova te predstavnici braniteljskih udruga. Na otkrivanju spomenika bio je i Dragan Čengić, bojnik Hrvatske vojske i bivši zapovjednik. Za početak su na tim rubnim dijelovima grada bili dragovoljci. Njima se nije trebalo naređivati, s njima se dogovaralo i nikada nije bilo nikakvih problema. Kasnije je dolazila vojska, popunjavala te redove koji su imali mobilizacijski poziv, ali nikada nismo ni pedlja odstupili, sačuvali smo Vinkovce, vrata Hrvatske.
Ukupna vrijednost spomenika iznosi oko 390 tisuća kuna. Postavljanje spomenika inicijativa je grada Vinkovaca zajedno s udrugama branitelja s područja grada. Također novi izgled dobio i sam okolni park koji je ovom prilikom obnovljen nakon dužeg niza godina, a za uređenje staza i okoliša, novu opremu i rasvjetu iz gradskog proračuna je izdvojeno oko 150 tisuća kuna. U Vinkovcima je 29. svibnja obilježena 30. godišnjica osnutka legendarne 109. Vinkovačke brigade, inače prve pričuvne brigade ustrojene u Republici Hrvatskoj, koja je u svojih 505 dana ratovanja do 15. studenog 1992. kada je prevedena u pričuvu imala najveće žrtve u odnosu na sve pričuvne brigade Hrvatske vojske. Svečani program obilježavanja 30. godišnjice ustroja započeo je odavanjem počasti poginulim, nestalim i umrlim pripadnicima brigade kod spomenika hrvatskim braniteljima Vrata Hrvatske, gdje su vijence i svijeće položili članovi njihovih obitelji, suborci, ratni zapovjednici iz izaslanstva državnog vrha te predstavnici Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca. Nakon mise služene u crkvi svetih Eusebija i Poliona u gradskom kazalištu Joza Ivakić, upriličena je i svečana akademija. 109. Vinkovačka brigada bila je prva pričuvna brigada ustrojena u Republici Hrvatskoj. Ustrojena je 28. svibnja 1991. godine s 1800 pripadnika, sada više nego nedostatnim naoružanjem, ali sa ogromnim domoljubljem i hrabrošću s kojim se suprotstavila daleko jačem neprijatelju. A 109. je bila prva među prvima. Imaju na što biti ponosni i to treba čuvati. Vinkovačka 109. imala je značajnu ulogu u Domovinskom ratu i dala je veliki doprinos u stvaranju Hrvatske države te u njezinoj povijesti. Uvijek se rado sastajemo mi koji smo imali sreću da preživimo i naša prva tema je naravno naši poginuli prijatelji i nestali koji se još uvijek traže, a još uvijek tražimo 12 naših pripadnika. S nadom da ćemo bar nekakav trag pronaći i vratiti njihovim obiteljima. Kao najveća pričuvna brigada Hrvatske vojske, 109. je imala vrlo odgovornu zadaću s prioritetom obrane grada Vinkovaca pod svaku cijenu, bez uzmaka i koraka nazad. Prisjećaju se ratni zapovjednici. Sreća je, kažu, što su to uspjeli, jer su pred sobom imali znatno nadmoćnijeg neprijatelja. Ovo nije bio samo domovinski rat, ovo je bila revolucija, jer smo rušili jedan sustav, izgrađivali paralelno oružene snage, državu, privredu i štitili političku vlast koju je narod svojom voljom izabrao i postavio da nas vodi. Nažalost, mnogi pripadnici 109. Vinkovačke brigade dali su svoj život u obrani Vinkovaca i domovine. 202 poginulih posvećujemo obljetnice i naše susrete, emotivno je istaknuo Matić. A ove godine to je učinjeno kod novog spomenika, Vrata Hrvatske, posvećenog svim braniteljima, koji su kao i pripadnici 109. ratnih 90-ih stavili svoje živote na raspolaganje. Uz 202 poginula pripadnika, više od 650 je ranjeno, a 12 se još vode kao nestali. I umirovljeni pukovnik Ivan Grčić, ratni zapovjednik 2. bojne 109. brigade, prisjetio se s ponosom slavnih dana ove velike postrojbe. Ponosan sam na to što sam bio u toj postrojbi i čestitao bih svim pripadnicima 109. brigade koji nisu danas ovdje naš dan u sjećanju na naše poginule, nestale i umrle kolege i kolegice. To je trenutak povijesni koji mogu razumjeti samo oni koji su u tom trenutku bili spremni pristupiti 109. brigadi. Kroz ovu najbrojniju pričuvnu brigadu tijekom njenog postojanja prošlo je 9604 pripadnika, a ratovala je na najtežoj bojišnici. Na istočnoj granici, na vratima Hrvatske, na bojišnici dugoj 70 km, zajedno s 3. i 5. A brigadom Zbora narodne garde i snagama dovedenih iz unutrašnjosti Hrvatske, zaustavili su jednu takvu silu kakva je bila tadašnja Jugoslavenska narodna armija potpomognuta paravojnim srbočetničkim postrojbama. Hrabro srce i ona želja da se sačuva hrvatski narod, cjelovitost Hrvatske države bila je jača i od one silne mehanizacije i broja vojnika koje je Jugoslavenska narodna armija imala.
U svojih 505 dana ratovanja, do 15. studenog 1992. godine, kada je prevedena u pričuvu, 109. Vinkovačka brigada imala je najveće žrtve u odnosu na sve pričuvne brigade Hrvatske vojske. Brigada koja je dala ogroman obol u Domovinskom ratu, također dala u obrani našega grada, ali i ovih dana kada imamo i dan državnosti i dan oružanih snaga, sve se nekako lijepo skupilo kako bi ih se sjetili svih onih koji su položili živote na oltar domovine, ali i svih onih koji su stavili na raspolaganje sebe kako bi obranili i naš grad i našu županiju i stvorili Hrvatsku. To je brigada koja je obranila prostor i Otoka i Komletinaca i Privlake i Vinkovaca i Nuštra i Jarmine. Dakle, ponosni smo na tu činjenicu. Vinkovačka 109. imala je značajnu ulogu u Domovinskom ratu i dala je velik doprinos u stvaranju Hrvatske države te u njezinoj povijesti, a posebno kod stanovnika Vinkovačkog kraja ima svoje važno, zasluženo mjesto. U organizaciji Udruge veteranke Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije u Vinkovcima je 4. lipnja obilježen i Dan braniteljica Republike Hrvatske. Podnos spomenika Vrata Hrvatske, braniteljice i izaslanstva Ministarstva hrvatskih branitelja i Ministarstva obrane, predstavnici Vukovarsko-srijemske županije, grada Vinkovaca i drugi, položili su vijence u spomen na sve poginule braniteljice. I ovom prigodom je istaknuto, nisu bile samo u sanitetu, kuhinji i logistička potpora, nego i na prvim crtama bojišta rame uz rame sa svojim muškim suborcima. Molitvu za sve poginule, nestale i umrle braniteljice i branitelje predvodio je župnik župe Presvetog srca Isusovog Ladislav Dort. 1462. Toliko je braniteljica s područja Vukovarsko-srijemske županije sudjelovalo u Domovinskom ratu, dio njih i na istočno-slavonskom bojištu. Bilo nas je malo, bili smo po mjesnim odborima, poznavali smo se svi. Bilo je teško, ali nam je ipak drago jer evo ovaj spomenik iza mene pokazuje da naši Vinkovci nikad nisu pali. Zahvaljujući hrabrim ženama koje su skloništa i podrume zamijenili bojišnicom i stali rame uz rame sa svojim suborcima. I svaki puta je bilo ono, a ti si žensko, samo nam još ti trebaš. Ali kasnije dečki su uvidjeli zapravo da nas trebaju i da jednostavno treba im ponekad i topla riječ, treba im i rame za plakanje, ali žene nisu samo bile rame za plakanje, nego su i nosile pušku, radile poslove i sve ono što su i naši prijatelji radili. I to na prvoj crti. Bile su one i zapovjednici, bile su one i žene u rovovima na straži, bilo nas je svuda. Točan broj poginulih braniteljica nije poznat, no radi se na prikupljanju podataka, ističe Poje. A svim braniteljicama kojih više nema u spomen, položeni su vijenci i upaljene svijeće. Nisu se bojale smrti ni rata, uvijek spremne i svoj život dati. Pod olovnom kišom granata, herojski uz branitelje stati. Baš onako pogodila u dušu, mislim, ne znam ko je napisao, ali je jako lijepo opisano da žene su te koje inače nose tri zida u kući, tako smo i u ratu bile i sestre i prijateljice i majke i sve ono što je trebalo, a isto tako i suborci. Mira je branila Vukovar, patnju suboraca dijelila je i nakon okupacije grada. Od prvog dana sam bila vojnik, od prvog dana sam bila tu sa dečkima, opće prisutna. Prošli ste logora? Da, bila sam nakon što smo se predali u Vukovaru 9 mjeseci u logoru. Evo i to sam prešla, preživjela. To je jedan veliki čin hrabrosti, to je jedan pokazatelj da su one apsolutno vrijedne svake časti, svake pohvale i da se njihov udjel ne smije zaboraviti i da ga treba valorizirati. Uz Janovića vijenac Ministarstva obrane Republike Hrvatske i Ministarstva hrvatskih branitelja položio je izaslanik ministra obrane brigadni general Mijo Validžić, a obilježavanju Dana braniteljica nazočili su i predstavnici Vukovarsko-srijemske županije te grada Vinkovaca. Danas smo se poklonili svima onima koji su dali svoje živote za slobodnu i nezavisnu Republiku Hrvatsku. Koristim ovu priliku da svim braniteljicama diljem Lijepe naše čestitam današnji dan, Dan braniteljica Republike Hrvatske i hvala im što su svojom žrtvom omogućili nama da danas kao slobodni ljudi gradimo jednu bolju i ljepšu Hrvatsku.
a grade je i one braniteljice s ovog područja djeluju za zajednicu i promiču vrijednosti iz Domovinskog rata. Nekada s puškom u ruci, danas djeluju kroz svoje udruge. Jako puno radimo. Mislim da promičemo naš Domovinski rat i to na jedan vrlo, vrlo lijep način jer se bavimo našom nematerijalnom kulturnom baštinom. Veteranke Domovinskog rata ratnu su opremu zamijenile iglom, koncem i svim drugim materijalima kojima izrađuju svoj poznati zlatovez i razne rukotvorine, a uz to organiziraju razna zbivanja, izložbe, festival poezije, a provode i razne projekte. To je njihov način, kažu, da pokažu da su i danas tu, ali da ne dozvole da se zaboravi da su tu bile i kad je najviše trebalo. Pričamo priče naših braniteljica, čitamo njihove pjesme i ne dozvolimo da se to zaboravi. I dalje smo kod obljetnica. 15. lipnja 1991. godine osnovana je 4. bojna Vukovarska 3. gardijske brigade. Oko 1000 branitelja prošlo je kroz ovu postrojbu koja je preuzimala sve udarne pravce obrane grada Vukovara. 30. obljetnica ustroja 4. bojne obilježena je polaganjem vijenca na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, no sukladno je epidemiološkim mjerama bez prisustva mnogobrojnih sudionika, za razliku od prošlih godina, kada su u svečanosti uz preživjele pripadnike bojne i obitelji poginulih nazočili i predstavnici državnog vrha, grada i županije, članovi udruga i mediji. O začecima bojne i njezinom ratnom putu razgovarali smo s predsjednikom udruge 4. bojne Vukovarske 3. gardijske brigade Perom Perićem, koji se prisjetio njezinih početaka, uspjeha, ali i stradanja. Ponosan sam i sretan kad dođem sad u naš grad Vukovar i kad vidim poslije onih svih strahota kako sad grad izgleda. Imam osjećaj da na nekim dijelovima izgleda čak i ljepše nego što je izgledao. Smatram da je naša postrojba dala puno i da su naši dečki dali veliki doprinos da bi ovaj grad izgledao tako lijep kakav je sad. A ti dečki bili su pripadnici 4. bojne elitne 3. gardijske brigade koja je iznijela ogroman teret obrane Vukovara prije 30 godina, koliko i sama bojna obilježava. Ustrojena je 15. lipnja 1991. u objektima Vukovarskog pika pored sela Opatovac. Nakon napada zrakoplovima 27. srpnja iste godine iz sigurnosnih razloga zapovjedništvo kao i dio potpornih postrojbi preseljavaju u Vukovar te nastavljaju popunu postrojbe braniteljima s područja grada i dijelom ljudima koji su došli u pomoć Vukovaru. Kroz tu postrojbu u početku je prošlo dosta ljudi, na kraju se zadržalo 165 do 8. mjeseca, 165 probranih ljudi se zadržalo u toj postrojbi. Kasnije smo osnovali, kad smo napravili jednu ekipu koja će birati nove članove, skupljati nove članove, tako da smo onda tu u gimnaziji formirali ekipu od zapovjednika satnija, dvije satnije i zapovjednika veze da se obave informativni razgovor sa svakim koji želi doći. Tako da je na kraju kroz postrojbu prošlo oko 1000 i nešto ljudi, ostalo je 306 koji su prihvatili sve one uvjete da se osniva Zbor narodne garde, aktivni sastav, morao se, ustrojavalo je se kao prava hrvatska vojska. To je već bila okosnica hrvatske vojske. Prva akcija, prisjeća se Perić, već početkom srpnja 1991. Prva akcija nam je bila 4.7. čišćenje Banijske, Ličke, Gore Trokatnice i tog dijela, gdje su četnici i jugo vojska zauzeli taj najveći Trokatnice da mogu kontrolirati cijeli dio Borova naselja. I onda kada su mi imali sahranu naša dva pripadnika koji su ubijena s leđa, to se desilo da su oni ponovno izazivali, onda je donešena odluka i očišćen je taj dio. I tada smo zarobili na toj trokatnici tri puškomitraljeza M53 i puno naoružanja. I onda smo taj cijeli dio oslobodili i tako da je taj dio mogao prema Borovu selu, smo držali da se može kontrolirati prema Borovu selu. A osim svih onih neznanih dečki uz prve crte, pripadnici postrojbe bili su i neki od najpoznatijih ratnika. Primjerice 19-godišnji Luka Andrijanić, koji je na početku bitke za Vukovar srušio prve zrakoplove JNA u Domovinskom ratu. 24.8. prva dva i 27. još je jednog oštetio, a trećeg je srušio. Tako da to su bili, ali su bili neizvjesni trenuci, jer mi nismo imali dozvolu da to... I car Banas je izdao tu zapovjed i naredio rušenje. I onda
Sve dok nismo na televiziju, na HRT-u čuli u dnevniku da gdje predsjednik Tuđman pohvaljuje Ivicu Arbana, dotaknuo nam je, ono, iako smo bili veseli, ali nije bilo svejedno, mislim, znate, ipak je to, mi smo JNA oštitili zrakoplov. No velike podvizi i bojišnica kakva je bila vukovarska podrazumijevali su i velike žrtve. U ovoj bojni je 86 ljudi poginulo u obrani grada Vukovara, ostali su bili ranjeni u logoru. U stvari ne, nisu svi, pet ljudi nije bilo ranjeno ili da nije završilo u logoru. Ostalo je sve bilo izranjavano. Jer ovi su ljudi cijelo vrijeme bili na prvoj crti bojišnice. Mi smo bili nositelji obrane grada Vukovara, naši pripadnici. Čak jedno vrijeme Ivica Arbanas je vodio zapovjedanje obranom grada Vukovara od 15.8. do 2.9. Ja sam bio zamjenik i u postrojbi u bojni i tako isto također zamjenik zapovjednika obrane grada Vukovara. To je Ivica vodio. To sad, evo, mislim da će to biti sad riješeno uskoro, jer je gospodin Luka Bebić, koji u to vrijeme bio ministar, sad je napokon dao izjavu i da se to ustroji i da se to napravi. To završno, znači da se vidi, da se napravi jednostavno povijesna istina obrane grada Vukovara. A posljednji dani obrane za ovu bojnu kaotični i teški, kao i za pripadnike svih drugih postrojbi koji su u sredinom studenog sami sebi morali priznati da se Vukovar neće obraniti. Vrijeme kaosa. Jednostavno vidite da je to neizbježno, da sve pada, da ne možete pomoći jer niste, nemate više ni sredstava, vrijeme sve gore i gore. Iznemoglost, jer pazite, za našu postrojbu rat traje, znači rekao sam od kraja 6. mjeseca prva akcija Sotin, pa onda cijelo vrijeme Vukovar, Svinjarevci, Bogdanovci, tako da je i normalno svakodnevno ranjavanje i gubitak ljudi i ljudi pogine i svašta, mislim, to su bili. Jedan od težih trenutaka je bio 14.9. kada smo imali velik broj ranjenih i poginulih u tom. Onda u 10. mjesecu isto jako velik broj ranjenih. Netko je jednom rekao da je ratni Vukovar grad tisuću istina, no neosporno grad je i barem dvostruko više junaka, ratnika, liječnika, djelatnika hitnih službi i svih drugih, čija herojstva i danas žive u sjećanju njihovih obitelji, kolega i suboraca. Postavili smo dvije spomen ploče, u planu je izrada spomen sobe, imamo pripremni scenarij za dokumentarno igranu seriju o našoj postrojbi, gdje ćemo prikazati točno gdje su naši dečki bili, kako je to razvoj događaja i to bi bilo. I imamo plan da postavimo spomenik u gradu Vukovaru za naše pripadnike. To bi nam bilo. Ja bi, ako nam budemo dobili dozvolu, ja bih tu, evo, u ovom dijelu, ispred radnog, da gleda na Vuku i radničkog doma. Pa da i ovdje na granici Slavonije i Srijema bude spomen na dečke koji nisu dobili priliku vidjeti ovaj grad danas, jer su njihove kosti ostale na ulicama ratnog Vukovara, u logorima i po slavonskim blatom i ravnicom. Naša postrojba je, što se kaže, uništena u ratu, ali smo cijelo vrijeme se trudili održati sjećanja na te naše dečke i sve ostale pripadnike i rezervnog sastava i ostali postrojbi, ali većinom smo se oslonili na to da održavamo uspomenu na naše dečke koji su ovdje ostavili položni svoj postrojbi. U Domu kulture u Ceriću predstavljena je knjiga Cerić u domovinskom ratu i obnovi 1990-1999. autora Stjepana Rožmarića. Knjigu je izdao Ogranak Matice Hrvatske u Vinkovcima uz potporu općine Nuštari i donatora, a u predstavljanju su sudjelovali autor predgovora brigadir Petar Čavar, predsjednik Matice Hrvatske Vinkovci dr. Dražen Švagelj, suradnik na knjizi Silvio Jergović, nuštarski načelnik Hrvoje Drinovac te autor Stjepan Rožmarić. O razdoblju od 1990. do 1999. godine Stjepan Rožmarić govori kroz šest poglavlja koja prate sve faze ratne golgote Cerića. Knjiga je napisana sa namjerom da se izvuče iz zaborava neki događaj i neki ljudi, nama drage osobe kojih više nema, da se ne zaboravi sam domovinski rat. Priča je to o Ceriću koji je okupiran 2. listopada 1991. i koji je pretrpio velike ljudske i materijalne gubitke. Ubijen je 41 mještanin, 25 civila i 18 vojnika, a još uvijek nisu pronađena tijela 11 civila i 2 vojnika. U ratnim razaranjima uništene su sve obiteljske kuće i svi društveni objekti,
a posebice veliku štetu pretrpjela je crkva Svete Katarine. Autor ističe da je ova knjiga njegov način borbe za istinu o Domovinskom ratu, da se nikada ne zaboravi. Naime, često puta zaboravljamo što se događalo. Pa evo, nažalost, evo mogu reći 30 godina nakon Domovinskog rata, mi još uvijek nismo definirali ko nas je napao. Mi još uvijek nismo rekli pravim imenom i prezimenom da su nas napali velikosrpska fašistička banda iz Beograda, rukovođena iz Beograda i financirana u Beogradu. Da nas nisu napali nikakvi pobunjeni Srbi kojih u stvari u Hrvatskoj nije ni bilo, niti ih ima danas. Ceričanac Stjepan Rožmarić od samih početaka agresije na Hrvatsku aktivno je sudjelovao u obrani kao pripadnik prvog rezervnog sastava Hrvatske policije, a potom i kao pripadnik Zbora narodne garde. Od osnivanja samostalne Republike Hrvatske aktivni je sudionik i u svim političkim događanjima na području bivše općine Vinkovci. Prvi je predsjednik općinskog vijeća općine Nuštar nakon njezinog osnivanja, a 10 godina bio je i predsjednik mjesnog odbora Cerić. Imao je, kaže, dobar običaj da je sve zapisivao, sve svoje sastanke, razgovore, događaje u kojima je sudjelovao, te je uspio to sačuvati kao i neke dokumente i novinske izreske. Isključivo je, ističe, svoja iskustva prenio u ovoj knjizi. Svi događaji koje sam opisao su se dogodili tamo gdje sam ja bio. Dakle, nisam poštivao ničije priče, ja sam čuo, meni su rekli i tako dalje, samo ono gdje sam bio, gdje sam ja fizički sudjelovao i gdje sam ja vidio. Knjigu je izdao Ogranak Matice Hrvatske u Vinkovcima uz potporu općine Nuštar i donatora, a na predstavljanju su uz autora knjige sudjelovali i autor predgovora brigadir Petar Čavar, suradnik na knjizi Silvio Jergović, nuštarski načelnik Hrvoje Drinovac te dr. Dražen Švagelj, predsjednik Ogranka Matice Hrvatske Vinkovci. Ogranak Matice Hrvatske rado se prihvatio biti izdavač i podržao je to da ljudi saznaju što se sve događalo od samih početaka i onog potpunog nesnalaženja do onoga kad su naši branitelji prerasli u pravu vojsku i kada se nakon mirne reintegracije započela jedna sveobuhvatna obnova Cerića. Između ostalog istaknuo je Švagelj, kojega se mnogi sjećaju i kao kirurga Vinkovačke ratne bolnice, ovo je još jedan neizbrisiv trag i važan pisani dokument iz vremena Domovinskog rata. Dragovoljac Domovinskog rata i 100%-tni hrvatski ratni vojni invalid Danko Bevanda, koji je svoj ratni doprinos dao kao pripadnik posebne jedinice policije Kumrovec te pripadnik druge gardijske brigade, odlikovan je redom kneza Domagoja s ogrlicom, a odlikovanje mu je uručio potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Danko Bevanda rođen je 1969. godine u Mostaru. Dragovoljac je Domovinskog rata i 100%-tni hrvatski ratni vojni invalid prve skupine. Od studenog 1990. bio je u sastavu specijalnih postrojbi posebne jedinice policije Kumrovec, u čijem sastavu ostaje do 3. listopada 1991. A potom je bio pripadnik druge gardijske brigade Gromovi, u čijim redovima ostaje do kraja Domovinskog rata. Ranjen je 5. kolovoza 1995. u selu Stari Brod od neprijateljskog projektila. Uz suprugu i ratne prijatelje svečanom uručenju održanom 17. lipnja u Ministarstvu hrvatskih branitelja nazočili su državni tajnici Darko Nekić i Špiro Janović te ravnatelji svih uprava ministarstva. Tom prigodom ministar Medved je poručio da uručujući ovo odlikovanje želi zahvaliti Danku Bevandi na njegovoj hrabrosti i žrtvi, te da ovim činom odaju priznanje i svim pripadnicima posebne jedinice policije Kumrovec te druge gardijske brigade. Danko Bevanda zahvalio je na odlikovanju kojemu je za pokazano svjedočenu hrabrost i junaštvo u Domovinskom ratu dodijeljeno na prijedlog udruge posebne jedinice policije Kumrovec. Bevanda je odlikovan redom Hrvatskog križa, redom Hrvatskog trolista, redom Hrvatskog pletera, spomenicom Domovinskog rata i spomenicom domovinske zahvalnosti te medaljom Oluja, a od 2001. godine ima počasni čin pukovnika Hrvatske vojske. Bilo je ovo sve u lipanjskom izdanju emisije Domovnica. Podsjećamo da ovo izdanje kao i sva prijašnja možete pronaći i na YouTube kanalu Vinkovačke televizije. Do našeg sljedećeg susreta. Doviđenja.